sam svoj, a niti svoja nisi. Jer svoj vlastiti nitko ne može biti. Ja nisam tvoj, a niti moja nisi. Jer drugi nitko ne može biti. Ako u zalog mene si uzela, ko zalog tebe sam obuzela. Ma što da dogodi se, o zalogu najdraži pomozi mi, da kao zalog sve dane života nosim te vjerno i da te jednom pred posljednjim pragom zalogodavcu neoštećenu predam smiju. Ono vrijeme bijaše svadba u Kani Galilejskoj. Bila on je Isusova majka, na svadbu bijaše pozvani Isus i njegovi učenici. Kad ponesta vina, Isusu će njegova majka. Vina nema, kaže Isus. Ženo, što ja imam s tobom, još nije došao moj čas. Na to će njegova mati poslužiteljima, što god vam rekne, učinite. A bijaše on je Židovima za čišćenje 6 kamenih sudova od po 2 do 3 mjera. Kaže Isus poslužiteljima, napunite sudove vodom. I napuniše ih do vrha. Tada im reče, zagrabite sada i nosite ravnatelju stola. Oni odnesuše. Kad ravnatelj stola okusi vodu što posta vinom, a nije znao odakle, znale su sluge koje zagrabiše vodu, ravnatelj stola pozove zaručnika i kaže, svaki čovjek stavlja na stol najprije dobro vino, a kad se ponapiju gore, ti si čuvao dobro vino sve do sada. Tako u Kani Galilejskoj učini Isus prvo znamenje i objavi svoju slavu, te povjerovaše u njega njegovi učenici. Sve dane života svoga. Ja, Zrinka, uzimam tebe, Srećko, za svoga muža i obećavam ti vjernost u dobru zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati sve dane života svoga.